Predsjednik Skupštine grada Prijedora, Sead Jakupović, sazvao je za sutra 4. sjednicu ovdašnjeg parlamenta, pred kojim je, kako ističe, 18 aktualnih tema, informacija i prijedloga odluka. Od ovih 18 tačaka dnevnog reda ja bih želio napomenuti da je sutra na dnevnom redu program rada Skupštine grada Prijedora, da mi u našem programu rada imamo 99 tačaka o kojima planiramo raspraviti. Međutim, kao što znate, i u proteklom radu Skupštine grada Prijedora uvijek se raspravljalo i o mnogim drugim koji nisu bile u samom programu rada, ali koje su vrlo važne i bitne za građane grada Prijedora, prema tome tako ćemo i ovoga puta. Na ovoj sjednici, kako najavljuje Jakupović, odlučivaće se i o bitnim kadrovskim pitanjima u vezi sa funkcionisanjem Skupštine i gradske uprave. Ono što je također bitno napomenuti, da ćemo sutra izabrati stalna radna tijela Skupštine grada Prijedora. Zatim da na dnevnom redu također izbor načelnika odeljenja gradske uprave kao izbor sekretara u Skupštini grada Prijedora. Jakupović se u najavi sutrašnjeg skupštinskog zasjedanja osvrnuo i na druge teme koje će biti predmet odborničke rasprave i odlučivanja. Ono što će možda neke građane interesovati, da ćemo raspraviti i o visini boravišne takse u Prijedoru, zatim o izboru nekih drugih radnih tijela kad je u pitanju regulacijski plan Benkovca i tako dalje. Vjerujem da će odbornik Skupštine grada Prijedora i sutra na zadovoljstvo svih građana Prijedora ovaj svoj posao završiti uspješno i kvalitetno. Na sutrašnjoj sjednici Prijedorskog parlamenta, zakazanoj za 10 časova, odlučivaće se i o poreskoj stopi za oporezivanje nepokretnosti u 2017. godini, a pred odbornicima će se, pored ostalog, naći i izvještaj o prošlogodišnjem radu Fondacije za razvoj Prijedor, kao i izvještaji o ovdašnjim ulaganjima u sektorima poljoprivrede, malih i srednjih preduzeća.